a sad Marko Livaja. Kad se prije 6 mjeseci počelo pričati da će otići iz Hajduka, cijeli Split predano je radio na tome da se to ne dogodi. Livaja ostani, pisalo je na prometovom autobusu, na dizalicama u škveru. To su mu poručivali i vatrogasci i gradonačelnik. I Livaja je ostao. I bolje da je, jer da je otišao, ni u Turskoj, ni u Kini, ni u Saudijskoj Arabiji, mu sigurno ne bi slikali murale, repali da je najbolji, skladali pjesme na guslama. Za mlade i za stare Livaja je junak, ali od nedjelje nije samo junak, nego i božanstvo. Prvo je na Maksimiru Dinamu zabio gol, onda je dodao za konačnu pobjedu. Sad se svi nadaju da će na njegovim krilima Hajduk nakon 17 godina postati prvak. Možda je nakon toga pjevao pjesmu koja ne zvuči baš lijepo, ali to je sad manje važno. Pričao Marku Livaja i Nikolina Radić. Ovako su torcidaši obazrivo čuvali Marka Livaju na slavljeničkom dočeku Hajdukovaca u Splitu u nedjelju uvečer nakon kolosalne pobjede u Maksimiru gdje je Hajdukov napadač briljirao i zabio gol. O Livaj se repa. Gol riješin Marko Livaja, ubijem balunima Marko Livaja. Ali i gusla u desetercu. Da je najbolji jasno je i na splitskom pazaru. Marko Livaja iz Kaštela, ja sam iz Kaštela. I obožava ga i Marka i Hajduka i stvarno je momak ekstra. Koliko vam sad znači ova pobjeda u Zagrebu? Super, nemojte mi ništa govorim. Brat mi je rekao, mojoj sestri više ovo znači nego da je dobila na Eurojackpotu. Moja dva sina isto tako imaju veze sa Hajdukom, mislim i utakmicama je to. Za Livaju sam čula uvijek Livaja, Livaja doda, Livaja da gol. Navijači ga obožavaju jer izabrao Hajduk, iako je mogao otići u neki daleko bogatiji klub za puno deblji ugovor. Normalno da je heroj grada, nije ništa falja što je ostao vamo doma, to mu je najbolji potez. Uz Svetog Duju, uz Poljudu, uz Hajduku, Split, ja mislim da je Marko Livaja jako blizu tome svemu. Prošle godine došao iz grčkog Ajka i po isteku ugovora krenula je navijačka kampanja Livaja ostani, u koju se uključio cijeli grad. I javni gradski prijevoznik i gradonačelnik na odlasku. Nino, ja odlazimo, a ima jednu poruku, Livaja ostani. I ostao je, potpisao je Hajduku 3-godišnju vjernost. U fan shopu na Poljudu ove su godine prodali 12.000 dresova, duplo više nego lani. Od toga na 3.000 njih je bilo prezime Livaja. Odlučio je ostati u svoje navijače, u svoj klub i to se uvijek nagradi. Evo, ja mislim da je to rezultat ovo sve što se događa upravo takvog pristupa. To Torcida cijeni? To Torcida cijeni, to cijene svi navijači, to cijene zaista i mi u klubu i svi oni koji vole Hajduk, jer to je to hajdučko srce. U gradu u kojem je teško izrasti u neospornu veličinu, nekadašnje zločesto dijete hrvatskog nogometa se skrasilo. Marko Livaja je svoj mural dobio na gradskom kupalištu Jadran, gdje se nalazi i ovaj malo nogometni teren, gdje često preko ljeta s prijateljima zna baciti balun na male branke. Ovo igralište se zove na Skalinu, zato što ima jednu stepenicu posred terena. Ali Livaja uz veliki nogomet nikada nije zanemarivao ni mali, pa je danas potvrdio da će i ove godine nastupiti na poznatom božićnom humanitarnom turniru 4 kafića, gdje je debitirao sa 16 godina i bio najbolji strijelac. Tu mi se praktički prvi put čulo za moje ime. Tad sam bio u kadetima Hajduka, nije se baš toliko ni pisalo o meni, tako da to me sigurno probilo taj prvi turnir koji sam odigrao. To je jedan skromni mladić koji danas je postiga ono što svaki nogometaš sanja, po meni, znači što je Maradona u Napolju, posli Blaža Sliškovića, on je za mene u Splitu, znači on je sve u Splitu što može biti. A ne priča o njemu, samo Split. Marko Livaja je početkom tjedna bio najtraženi nogometaš na popularnoj stranici za vrijednosti nogometaša Transfermarktu. Iza njega Ronaldo i Messi. Zvijezda je rođena. Gol riješin Marko Livaja, ubijem balunima.